Ako ste ikad čuli za grad koji je potpuno nestao s lice zemlje, vjerovatno se pitate šta se dogodilo s njim. Na kraju ću vam pokazati kako je jedan čovjek uspio otkriti tajnu gradske propasti. Ja sam vaš voditelj kroz svijet true crime priča i najmračnijih događaja. Grad Rijeka, jedan od najvećih gradova u Hrvatskoj, ima misterioznu prošlost koja je zainteresovala historičare i istraživače. U ovom gradu se dogodio jedan od najvećih nestanaka u povijesti, a tajna iza njega još uvijek nije potpuno rasvjetljena. Da bi razumjeli što se dogodilo, moramo se vratiti u prošlost i istražiti korijene ovog misterioznog događaja. Grad Rijeka je imao burnu prošlost, sa mnogim promjenama vlasti i sukobima. Međutim, jedan događaj se ističe kao jedan od najznačajnijih u njegovoj povijesti, nestanak velikog dijela stanovništva. Istražujući ovo pitanje, nailazimo na nekoliko činjenica koje su zanimljive. Prva činjenica je da je grad Rijeka imao veliki broj stanovnika prije nego što se dogodio nestanak. Nakon toga, broj stanovnika je dramatično opao, a mnogi su se pitali šta se dogodilo s ljudima koji su nestali. Druga činjenica je da postoje brojne teorije o tome šta se dogodilo. Neki tvrde da je bio prirodnih katastrofa, dok drugi misle da je bio rat ili sukob. Međutim, nijedna od ovih teorija nije potpuno potvrđena. Treća činjenica je da su neki ljudi uspjeli preživjeti nestanak i dalje živjeti u gradu. Oni su svjedočili događajima koji su se dogodili i koji su doveli do nestanka velikog dijela stanovništva. Sve ove činjenice ukazuju na to da je nestanak u Rijeci bio kompleksan događaj sa brojnim uzrocima i posljedicama. Međutim, još uvijek postoje mnoga pitanja koja čekaju odgovor. Na kraju ću vam pokazati kako je jedan čovjek uspio otkriti tajnu gradske propasti, i to vam će dati novo stanovište na ovu misteriju. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.